u kojoj fazi istraga, jesmo sad pametniji i što su pokazali podaci iz takozvane crne kutije? Dakle, prije svega još jednom ću iskoristiti ovaj trenutak da se članima obitelji pilota čestitam prije svega na hrabrosti, na izražen žaljenje, na stresu koji su doživjeli. Međutim, upravo ta sposobnost Hrvatske vojske, svih sastavnica domovinske sigurnosti, dali su rezultat da je ta istraga uistinu potraga kratko trajala i da su piloti živi. Piloti se, jedan je nažalost i dalje u bolnici, oporavlja se, imali smo priliku iskoristiti ovaj vikend i posjeti ga, prije svega bio je premijer Plenković, isto tako potpredsjednik vlade Medved, ministar Beroš i ja u posjeti, ali isto tako odvojeno posjeti bili su načelnik glavnog stožera i zapovjednik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i kolega pilot koji je bio u tom trenutku u avionu. Ono što možemo isto tako poslati poruku temeljem onoga što svježnici rekla da se pilot oporavlja, prije svega da taj oporavak pospješuje njegov optimizam i želja da se što prije vrati u posudu. To je ono što je definitivno motivacija za sve nas koji utječemo političkim odlukama na bilo koje procese unutar Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, potvrda da trebamo još bolje raditi.